Do kraja godine, to trajno sad taj bespravan pogled za starije 65 godina ili... Je. Znači, pravna pretpostavka za to je izmjena odluke o socijalnoj skrbi i to ćemo provesti kroz sjednicu gradske skupštine, ali to je trajno pravo i kako će starije osobe vaditi taj godišnji pokaz, ako ga izvadite na primjer 1.8. on vrijedi 12 mjeseci od 1.8. tada morate ponovno doći uzeti i opet reći da li želite ostvariti to pravo ili ne. Znači oni će u trenutku izdavanja vrijediti 12 mjeseci, ti godišnji pokazi. Ako mogu dodati samo, znači nema nikog jamstva da će to biti vječno, ali dogod smo mi gradska vlast, nismo to uveli zato da bi to ukinuli kasnije. Znači, dogod smo mi gradska vlast, sve osobe, svi Zagrepčani stariji od 65 godina će imati besplatan javni prijevoz, kao što to u Ljubljani, Budimpešti, Pragu, Madridu, Lisabonu i drugim europskim gradovima. Slušam. Nije vas to dobro čulo, ali razumjeli smo pitanje. Nadovezujete se na činjenicu da smo jučer objavili, s obzirom na održani sastanak sa predstavnicima udruge privatnih vrtića, privatnih i vjerskih vrtića sa gradom Zagrebom, da je postignut dogovor o značajnom povećanju subvencije. Podsjetit ću da smo mi, od kada mi upravljamo gradom od 21. već dva puta dizali te subvencije, ali za značajno niže iznose. Ovo je stvarno veliki iskorak. Mi sada ovom subvencijom od 100 eura po mjestu u privatnom vrtiću dosežemo 85% troška zapravo. Tako da je to već ogroman iskorak i proteklih dvije godine koliko vodimo razgovore sa privatnim vrtićima i zapravo udrugom i njihovim predstavnicima, radimo to zato da zadržimo cjenovnu pristupačnost vrtića. Argument sa strane privatnih vrtića je da kako plaće u gradskim vrtićima rastu, da u principu njima zapravo konkurentski tako dižemo troškove rada, uvažili smo taj argument i u tom smislu doista napravili, ja bih rekla, vrlo, vrlo značajan iskorak u subvenciji koja sad pokriva, evo kažem, 80% troška. Nisu. Mi naši, dakle, roditelji koji pohađaju gradske vrtiće, 55% roditelja plaća između 0 i 40 eura, a maksimum ide do 80 eura. Tako da to nije... Ne. Ma ne, imate administrativnu cijenu i stvarnu cijenu, tako da bez brige. Naravno da privatni vrtići ne dobivaju više od gradskih vrtića, šta bi to značilo da su gradski vrtići onda stvaraju neki plus, ono, da su u profitu. To naravno nije moguće, nego mi pokrivamo sve troškove gradskih vrtića, oni su još jednom najjeftiniji od svih velikih gradova u Hrvatskoj. Jako malo participiraju građani sa svojim pokrivanju troškova kad je riječ o gradskim vrtićima, više kad je riječ o privatnim vrtićima, ali zato baš da ne bi dolazilo do povećanja cijena privatnim vrtićima smo znatno povećali te subvencije, ali te subvencije dalje naravno nisu jednake kao što su za gradske vrtiće. Sad kad se povećaju? Ali su znatno povećane. Znači i više su, i to moram reći, više su povećane nego što su rasle plaće zaposlenika gradskih dječjih vrtića. Mi smo više povećali te subvencije oko 60% u odnosu na plaće koje su rasle oko 40%. Sad kad je porasla... Tako da ne vidimo razloga za bilo kakvo povećanje cijena u privatnim vrtićima. Sad kad je porasla cijena subvencije, očekujete li možda onda da će doći do smanjenja cijene privatnih vrtića? Ne očekujemo da dođe do smanjenja, nego očekujemo da ne dođe do povećanja cijena. Zato smo povećali subvenciju doista. Ovo je bez presedana. Znači, ovo nikad što se tiče prirodnih vrtića nije grad ovako veliki iskorak napravio jednog godina. Što se tiče cijena gradskih vrtića, hoće li one ostati iste? Hoće ostati iste. Znači, kao što stalno govorimo, cijene svih javnih usluga, svih komunalnih usluga u gradu Zagrebu, unatoč inflaciji, drugi gradovi su to dizali, grad Zagreb ne diže, sigurno će te cijene ostati kraj ove godine, trudit ćemo se da ostanu i dalje u budućnosti. I cijene vrtića, i doma za starije, i odvoz otpada, i javni prijevoz, i voda,
A vidite što se tiče javnog prijevoza da čak i pojeftinjujemo, odnosno da recimo za žičaru će biti besplatna karta za sve Zagrebčane, a za 65 plus Zagrebčan će isto biti besplatni javni prijevoz. Znači ne da poskupljujemo, nego u nekim stvarima čak i pojeftinjujemo.